Dobrodošli u još jedno rezervno kolo. Danas je 6.12.2025. Ja sam se vratio sa platforme, sin je na fakultetu, a Mito stoji u dvorištu. Obećao sam da ću sljedećem kupcu pokloniti servis, ali toga sljedećeg kupca još nema, pa ništa, odlučio sam snimiti video gdje ću napraviti servis i hladan start nakon mjesec dana. Kao što sam rekao, Mito nije savršen, ali je dobar i pouzdan, dakle super održavan auto, ima nekih lampica koje svijetle, evo pokazat ću vam da vidite. Dakle, trenutna kilometraža na 6.12. je 261.398. Hill holder, pogledat ću to, možda i riješiti. I ovaj ovdje trokut u krugu, nemam pojma što je to. Ne želim to samo izbrisati i da ono se pojavi nekom drugome, ali eto, to su te greške. I nadalje, kao što sam rekao, klima, ova strana puše hladni zrak, a ova strana puše topli zrak. Kad je ljeto, obe dvije strane pušu hladni zrak. Evo hladan start. Ništa ne dimi, iako sam rekao da bi trebalo injektore počistiti. To sve ostavljam nekome sljedećem vlasniku. Ovo je još sve hladan start. Dakle, Mito bez veze stoji u dvorištu i ne vozi se. Ali zato boost radi punom parom i gas ide bez problema. 3 dana kasnije, 9.12. odlazimo u Korunu po dijelove za napraviti mali servis na Miti. A prije Mite je bila na servisu ova Alfa crvene boje Alfa 147. Vlasnik ove 147 je bio i prijašnji vlasnik moje Alfe Mito. Jedna crvena Alfa odlazi sa servisa sretan put prema Šibeniku, a druga Alfa crvena također dolazi na servis. Od zadnjeg servisa je prošlo nekih 8000 km i evo krećemo sa filterom zraka. Izgleda prekrasno. I novi upada u kućište. Odlučio sam se za pranje motora. Castrolov Engine Shampoo Head and Shoulders protiv peruti. Ostavili smo motor da radi nekakvih 15-20 minuta, da se to sve dobro zamiješa i ispere i nakon toga dižemo auto na dizalicu po 700 put. Ovo ide ulja. Alfa je za 263.000 km u super stanju, diskovi su ok, ima još mesa, zadnji diskovi su također ok, auspuh je novi, amortizeri su novi, tako da tu nema problema. Bože, sačuvaj. Stari filter u smeće, a novi dolazi u svoje kućište. A nakon filtera dolazi nova tekućina života, motorno ulje, po papirima, kako kaže Alfa, 4,6 litara. A šipka pokazuje friško ulje i točno na nivou kako treba biti. Radimo, brate, punom parom i to za 0 novaca. Dakle, servis je napravljen, ulje, filter ulja, filter kabine, to sam promijenio i filter zraka. One lampice što su svjetlile sam izbrisao pomoću OBD-a i da vidimo hoće li se vratiti ili neće.
Evo, rekli bi Englezi bez greške. A na parkingu ispred Tiza sam pronašao ovu tužnu Alfu GT, prekrivenu jesenskim lišćem. Ko zna koliko Alfa stoji tu i čija je, ali je zaslužila bolje dane i popravak. I evo nas na putu prema najboljem vulkanizeru u gradu. Dakle, danas Mito dobiva nove gume, cipalice, čizmice, kako god hoćete. I dobio sam zeleno svjetlo za ući u boks. Evo ga, datum, sat, nove gume instalirane. Živjeli!